Ministar prosvjete i kulture Dane Malešević odobrio je povećanje broja učenika koji će biti upisani u gimnaziju u Bileći. Umjesto prvobitno planiranog jednog odjeljenja u gimnaziju će biti upisano 56 učenika. Podsjećamo, zbog velikog interesovanja učenika, školski odbor i nastavničko vijeće tražili su da budu upisana tri razreda. Vidjet ćemo da li će biti dovoljno učenika za ostale struke i zanimanja koja je tražila i privreda. A privreda je tražila valjda da se upiše jedno odjeljenje tekstilnih tehničara za potrebe preduzeća koje su dolje valjda počela sa radom. Ja nisam bio u Bileći i ne znam da li ta preduzeća rade, uglavnom je zahtjev bio da se upiše jedno odjeljenje tekstilnih tehničara. Koliko će ostati djece, pošto je 120 učenika završava osnovnu školu, da li će biti za sva zanimanja koja su još planirana u srednjoškolskom centru, to ćemo da vidimo. Ja bih se ispred tih roditelja, ispred škole, ispred lokalne zajednice zahvalio ministru što je uspio da na neki način riješi ovaj problem i zaista još jednom hvala i ministru i vladi. Narod sigurno Bileće će to znati da cijeni.